그래, 이럴 거네. 키바메. 야, 선 dobre ko prvi crku ja prvi. Uđi 6 killova. Eto ga vi. Oj. Ja si prvak. Uzmi bendić bazuk. Na to vi prvi. Ubiti je spad ljudi, to ga mora tu. Mora tu počinje barem, barem pobjera. Ti zgasi sad da te prestane. Ko ga ubio? Ko ga ubio? Ej, brat! Gle, belaja, ovo su se nešala. Pazi, strepke, bog ne leži. Pa gori, nek imaš trep, tu si ja tu. Dobro, počkaj. Imao. Nije tu java. Imaš 17. Dobro si. Ti si da bug, da. Imaš li spunanja? Ima. Vidio mi nije što su stvari. Samo met. O, dobro si? Odmah. Ovaj, nema još li spunat. A, to nema MP. Ovaj, nema. Uzmi zlatnik taj. I pobjedio si automatski. Ema to. GG. I daj liki lov. Kivaj si ti! Treba si onaj zlatnik skupi, tamo je 400 i nešto, ej. Aco. Skupi zlatnik i prvi si automatski, mislim da si pobjedio. Tu! I zlatnik skupi! Aco, zlatnik skupi! Ej, jebi ga, ovdje je zlatnik. Ili probaj skupiti, ali si ti nakivaš. Pa pobijet će automatično. Ošće. Koliko ti imaš pojena kod sebi? 86. Treći, imao tamo lijevo zlatnik. Pun. Onih pojena. Eno tamo lijevo ispred sebe, lijevo. Gledaj lijevo tamo, ravno. Tako, sad ravno. Znači sam ti na zlatnik, lijevo. Može biti da je to taj. Možda ga sam prebaci u zonu. Skupi ga i pobjedili smo automatski. A glupa voda. Eto, četite nešto, sam izađi van iz vode i skupi ga. To je to. To ti pričam cijelo vrijeme, samo skupi zlatnik i pobjedili smo. Ama, drugi vin. Dobre.